Ej, lijepi pozdrav, ja sam Mate Kosor i dobio sam pitanje jednog korisnika. Ovdje kaže gospodin da bi znao riješiti funkciju f od x je jednako x na x, limes te funkcije, kada x teži u 0 plus, da je jednako 1. Sad već ovaj tu zadatak, ja znam da je dosta složen zadatak, može se riješiti uz pomoć Lopitalovog pravila, ali ono što je problem ovdje, gospodin Acko pita za ovu vrstu limesa, slično opet u nuli s desna, međutim sada imam x na potenciju x na x pa manje 1. Dakle, sve ovo tu je ta potencija baze x. I on kaže da bi se to opet trebalo riješiti Lopitalovom pravilom i da očekuje rezultat 1. Evo samo za provjeru ono što mi govori korisnik, da bi limes trebao ispasti 1 u nuli s desna, ja sam ovdje uzeo tu funkciju i stavio u Desmos grafički kalkulator i doista izgleda, naslučuje se da s desne u nuli je ovdje limes granična vrijednost 1. I ono što odmah mogu reći, da je ovo dosta složeno za riješiti analitički. Ja recimo ne bih ovo zadavao studentima, osim možda studentima baš koji studiraju matematiku. No, s obzirom da ovdje imam pitanje, pogledat ćemo kako riješiti ovaj dosta složeni limes uz pomoć Lopitalovog pravila. I ono što ovdje imam, postavio sam nekoliko korisnih formula. S obzirom na ovu teškoću zadatka, ovo je dosta složen zadatak, očekujem da bi ovo pokušali riješiti samo bolji studenti, a onda očekujem da ove tu relacije označene sa 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7 bi znali riješiti samostalno. Odmah možemo vidjeti da je riječ o limesu tipa 0 na 0, dakle slično kao i pod brojem 5 ispod, pa ćemo ga pokušati riješiti na sličan način. Iskoristit ćemo ono što piše ovdje pod brojem 2 da bi taj limes, odnosno ovaj izraz pod limesom, prikazali kao eksponencijalnu funkciju. I sada vidim da je bitna stvar ovdje nekako riješiti ovaj ovdje limes. Pa ću ga ja izdvojiti i započeti rješavati ovdje ispod. Evo, taj limes je ovdje zeleno istaknut i vidim da je to tipa 0 puta minus beskonačno. Slično sam imao, ako pogledam ovdje u broju 6, ovdje dolje, tu. I onda sam iskoristio dvojni razlomak, tako da pretvorim taj limes u oblik beskonačno kroz beskonačno. Pa ću tako i ovdje napraviti i nakon toga će mi biti pogodno za korištenje Lopitalovog pravila. I ono što će nam biti potrebno dalje osim Lopitalovog pravila je da deriviramo brojnik i nazivnik. Ja očekujem da ćeš to znati sam napraviti s obzirom na teškoću ovog zadatka koje pokušavaš riješiti, to bi trebao već dobro znati derivacije. A ovdje ti je za pomoć stavljen pod brojem 4 derivacija od x na x. Pa da vidimo što se dobije. Ovako nešto. Kad se riješi dvojni razlomak dobijemo ovakvu jednu kobasicu. I sad treba biti pažljiv ovdje s tom kobasicom da vidimo da li je to konačno rješenje ili trebamo raditi dalje. Ovaj x na x teži u 1. To smo dobili ovdje pod brojem 5. Tako da x na x minus 1 teži u 0 na kvadrat. Ovaj tu dio teži u 0 na kvadrat, to je 0. X na x ovdje imam također ispod u nazivniku i to teži u 1. Ovdje imam još x koji teži u 0. I imam ln x plus 1 koji teži u minus beskonačno. Već sam ranije vidio ovdje s lijeve strane, kad si rješavao limes od x na x pod brojem 5, morao si iskoristiti rješavanje ovog limesa pod brojem 6. Vrlo sličan je limes i ovdje, označen dolje sa brojem 7. Čini se da bi ovaj limes tu
ova dva izraza x puta ln od x plus 1, da bi na kraju prouzročili nulu kao graničnu vrijednost. Prema tome, sve ovo ovdje skupa vidim da bi mogao promatrati kao oblik 0 kroz 0. Vidjet ću brojnik koji imam 0, u nazivniku 1 puta 0 je 0. Tako da, čini se da će ovo biti dosta zgodno za primijeniti L'Hopitalovo pravilo jer imam oblik 0 kroz 0. S tim da neću primijeniti L'Hopitalovo pravilo na cijeli nazivnik, nego ću nekako ovaj ovdje dio pokušati maknuti i izdvojiti u jedan faktor poseban, jer je to već riješeno, a kod deriviranja bi se samo zakompliciralo. Dakle, ovu jedinicu na neki način mogu staviti ovdje sprijeda. Vidjeti kako to izgleda. Evo ga. Dakle, ova jedinica je otišla sprijeda, ovaj ovdje dio koji sam ranije bio pričao, kao poseban limes puta ovaj je preostali limes koji ovdje vidim. I naravno iskoristio sam da je ovo ovdje dolje po broju 7 teži u nulu. Tako da imam 0 kroz 0 i mogu iskoristiti L'Hopitalovo pravilo. Evo ovdje sad koristim L'Hopitalovo pravilo. Opet ima malo posla. Ono što treba napraviti je derivirati brojnik i nazivnik i onda riješiti dvojni razlomak. I dobije se ovakva ovdje kobasica. Ajmo sad vidjeti što imamo. Imamo dvicu, to nije problem. Imamo x na x teži u 1, a x na x minus 1 teži u 0. I preostaje ovaj tu dio ln x plus 1 kroz ln x plus 2. Ovaj ovdje razlomak. Vrlo se jednostavno može riješiti uz pomoć L'Hopitalovog pravila ovaj izdvojeni limes koji teži u 1. Tako da ono što imam je 1 puta 1 puta 0 puta 2. Sve skupa, ovaj ovdje žuti limes će biti onda odnosno nulu i pozitivne faktore težit će u nulu. Dakle, imam ovaj žuti 0 puta ovaj ovdje sivi minus 1, to je 0. Prema tome, ovaj zeleni na kraju ispada 0 puta minus 1, to je 0. To znači da ovdje gore u crnome imam e na ovo ovdje zelenu, ovo je ova tu zelena 0, a e na nultu je jednako 1. Evo, nadam se da ti je bilo korisno. Ako studiraš matematiku, ako radiš ovako teže primjere i moraš ih znati riješiti, možda ti pomogne ovo ovdje. Ako ne studiraš matematiku, ako studiraš neku inženjersku znanost, onda mislim da su ovo zadaci preteški za tebe. Ja ih ne bih zadao svojim studentima. Eventualno ovaj zadatak ovdje označen brojem 5, tako nešto eventualno bi. Ali eto, nadam se da ćete biti od pomoći. Lijep pozdrav!